Držite se za srce, prijatelji, jer danas imamo pravu bombu koja potresa hodnike Dinama iz Zagreba. Želite biti u toku sa svim tim novostima iz prve ruke? Onda ne oklijevajte i prijavite se odmah na kanal. Isplatit će se, vjerujte mi. Jeste li ikada vidjeli trenera koji traži pojačanja na konferenciji za novinare? Igor Bišćan ne prestaje ponavljati taj zahtjev, a nedavno, nakon sukoba sa AEK-om, otvoreno je rekao, probudimo se. AEK i ostale ekipe dovode prave divove s klupe. Ako želimo zadržati standard i biti prijetnja, ne samo ovdje već i u drugim ligama, moramo se pokrenuti. Puno je priče, a malo djelovanja, i iskreno, čekam sljedeći korak. Za sada dajemo najbolje od sebe s onim što imamo. Ali, pogledajte, trebamo pojačanje i za HNL. Naposljetku, fokusirani smo i na domaćem i na europskom prvenstvu, izjavio je Bišćan. I nastavio, siguran sam da će moje izjave odjeknuti kao upozorenje vrhu kluba. Sjećate li se utakmice protiv Hajduka? Prošli smo kroz slično iskustvo. Nisam ovdje da se žalim, ali ako želimo blistati, vrijeme je za akciju. I, pazite, postoji rizik da izgubimo neke od naših. Kasnimo. Trebali smo već imati nove igrače u timu tjednima, naglasio je. I, stani malo. Ako želiš biti uvijek ažuriran s najnovijim vijestima i vrućim izjavama iz svijeta nogometa, ostavi svoj like sada. Tako nećeš propustiti nijedan detalj iz prve ruke. Hajde, podrži naš tim ovdje na kanalu. Nogometna lopta. Da bi bilo jasno da je njegova izjava bila izravna poruka upravi, nije to samo mediji koji nabrijavaju riječi trenera. Istina je da Dinamo izgleda kao da trči za izgubljenim vremenom kada je riječ o pojačanjima. I, pogledajte, oni koji su nedavno stigli u Maksimir, Brnaur, Mihajličenko i Kanejko, možda još nisu ono što tim treba. A čuje se da neki možda čak i neće biti. Pa, što mislite? Hoće li uprava udovoljiti Bišćanovom zahtjevu? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Ako vam se svidio ovaj razgovor i želite biti uvijek u toku s onim što se događa s Dinamom iz Zagreba, pritisnite gumb za prijavu. Hajde da proširimo ovu zajednicu. Do sljedećeg puta, ekipa!